I gost Dnevnika je predsjednik Srpskog narodnog vijeća, gospodin Milorad Pupovac. Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik. Dobar dan. Gospodine Pupovac, ništa dakle od dvojezičnih ploča u Vukovaru i što sada, krenuti u dijalog ili opet žestoku retoriku međusobna optuživanja? Što se tiče žestoke retorike, to sa naše strane, od strane institucija i predstavnika Srpske zajednice sigurno neće uslijediti. To ne treba ni nama i ne treba ovoj zemlji. Treba poštivanje Ustava. A dvijema državama? Ne treba ni dvijema državama. I dvije države trebaju pronaći način da uspostave dijalog i da ne narušavaju onako krhko povjerenje. Jeste li očekivali jučer ovakvu odluku? Da, očekivali smo jer se vidjelo da predstavnici gradskog vijeća, odnosno većine HDZ-a i partnera su odlučili da se ne konzultiraju ni sa kim, da ne uvaže ničije mišljenje, da ne razgovaraju ni sa kim i da po vlastitoj volji, vlastitoj pameti i zamisli donesu statut koji je, ponavljam još jednom, u sukobu sa Ustavom, Ustavnim zakonom o pravima nacionalnih manjina, Zakonom o službenoj upotrebi jezika i pisma, u sukobu sa presudom Ustavnog suda o istoj stvari i u sukobu je sa obavezama koje je Republika Hrvatska preuzela kao članica Europske unije, ali i drugih međunarodnih organizacija. Kažete, koji bi model vama bio prihvatljiv, kako, u kojem razdoblju uvesti dvojezične ploče u Vukovar? To treba sjesti i razgovarati sa institucijama i sa predstavnicima Srpske zajednice u gradu Vukovaru. To se nije napravilo, nego se nastavilo silovati jednostranim postupcima i zapravo se dogodilo da je statutom ozvaničeno ono što je kampanjom protiv ćirilice u protekle dvije godine zapravo činjeno. Kada vi mislite, evo osobno, kada će profunkcionirati dvojezičnost u Vukovaru? Nije samo problem dvojezičnost u Vukovaru. Ovo je problem za srpsku zajednicu u cijeloj zemlji. Ovo je problem za toleranciju u cijeloj zemlji. Danas pričamo o Vukovaru. Ali to ima reperkusije na cijelu zemlju. Dobro, krenimo od Vukovara. O tome ne izvještava samo lokalni radio ili regionalna televizija. To je nacionalni problem. I on se oslikava i reflektira na ukupno stanje, a ne samo na grad Vukovar. I to predstavlja ozbiljan problem za zemlju. Gospodin Pupovac, najavili ste kako ćete se obratiti Vijeću Europe oko ovog slučaja. Treba li preskočiti hrvatske institucije? Idete li izravno na Vijeće Europe? Što se tiče hrvatskih institucija, mi smo se obraćali do sada i obratit će se Vijeće Srpske nacionalne manjine grada Vukovara, nadležnom ministarstvu. Ako treba, obratit će se i Ustavnom sudu. Ali ono što za nas postaje problem jeste da se temeljni akti koje je Republika Hrvatska potpisala, kao što je Okvirna konvencija o pravima nacionalnih manjina Vijeća Europe, kao što su preporuke OSS-a, kao što je u krajnjoj liniji obaveze koje je Hrvatska preuzela pristupnim ugovorom, krše. Dobro, i to se ne poštuje. Tko je kriv? Niko neće biti kažnjen. Pa u ovoj zemlji se očito kažnjava vrlo selektivno. I oni koji se busaju u prsa junač... A imate li vi razumijevanja i za hrvatsku stranu? Kad se govori o dvojezičnosti, eto... Što to znači? Da uzmem u obzir vukovarsku traumu. Mogu ja vas nešto pitati? Ne, ali mogu prije nego što vam... Mi vas pitamo. Ja ću vam odgovoriti na to pitanje, ali ću vas pitati jednu stvar. Mi vas pitamo. Zamislite situaciju 46., 7. ili 8. godine. Da netko u Novskoj ili Jasenovcu kaže da latinično pismo ne smije biti u upotrebi. Ili u Glini, ili u Jadovnom, ili na ne znam kojem drugom mjestu. Vratimo se u 2015. godinu, gospodine Pupovac. Zamislite situaciju u kojoj ćete 20 godina nakon rata obnavljati ratnu atmosferu, u kojoj ćete kazati ne možete to primjenjivati zakone, zbog toga što mi mislimo da vas ne treba tamo toliko biti, zbog toga što je za nas ćirilica uvredljivo pismo ili iz nekog trećeg razloga. Ja mislim da je neophodno da se ozbiljno razgovara.
Ako bi Srbi pokazivali nepoštivanje prema stradanju hrvatskog naroda, gospodine Pupovac, mi smo u 2015. godini. Hvala vam lijepo na gostovanju u Dnevniku Nove TV.